Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Ja sam Mirjam Petretić i gledate Mrežu danas. Večeras donosimo. Budući mandatar za sastavljanje vlade Andrej Plenković otkrio konkretna imena novih funkcionera. Vodstvo Hrvatskog audiovizualnog centra negiralo teške optužbe za korupciju i financijske malverzacije. Otvorena ambijenta, 43. međunarodni sajam namještaja, unutarnjeg uređenja i prateće industrije. Točno mjesec dana nakon izvanrednih parlamentarnih izbora, Hrvatska će dobiti novi saziv Sabora. Konstituirajuća sjednica zakazana je za sutra, a dan prije nego i službeno saborski zastupnici postanu osobe poput Ivana Pernara, Željka Glasnovića i Vladimire Palfi, HDZ je izašao i s nekim konkretnim imenima budućih funkcionera. Također je središnji odbor podržao odluku, odnosno prijedlog predsjedništva da ispred Hrvatske demokratske zajednice tri potpredsjednika Hrvatskog sabora budu akademik Željko Reiner, zamjenik predsjednika stranke Milijan Brkić i glavni tajnik stranke Gordan Jandroković. Ovo su jedina konkretna imena o kojima je prvi čovjek Hrvatske demokratske zajednice želio govoriti, jer sve su oči trenutno uprte prema desnoj strani Markova trga, na kojoj će Božo Petrov uskoro zasjesti u prvu fotelju Hrvatskog sabora. Za sutra smo u 12 sati sazvali prvu sjednicu budućega novoga kluba HDZ-a, na kojem će se još jedan put utvrditi prijedlozi članova pojedinih odbora, osobito onih koji će biti formirani sutra iz proceduralnih razloga, te raditi na pripremi same sjednice koja počinje sutra u 15 sati. Neki su ministri već odabrani, a cijeli popis trebao bi biti gotov već idući tjedan. Kada budem imao cijeli sastav, tada ću objaviti kompletan prijedlog članica i članova buduće vlade Republike Hrvatske. Nakon teških optužbi koordinacije braniteljskih i stradalničkih udruga proizašlih iz Domovinskog rata za korupciju i financijske malverzacije, oglasilo se i prozvano vodstvo Hrvatskog audiovizualnog centra, negiravši sve optužbe, a reagirao je i budući mandatar za sastavljanje vlade Andrej Plenković. Reakcija Hrvatskog audiovizualnog centra nakon optužbi braniteljskih udruga za nepotizam, korupciju i financijske malverzacije, kojima državni proračun oštećen za više od 20 milijuna kuna, nije se dugo čekala. Nalaz financijske policije Ministarstva financija, koja je izvršila šestomjesečni temeljiti nadzor svih financijskih transakcija, putnih naloga, uplata po projektima, realizacije odluka o državnim potporama i zaključila, kao što sam rekao i kao što je rekla jučer gospođa Nina Obuljen-Koržnjak, da se u Hrvatskom audiovizualnom centru nije dogodilo ništa što bi bilo prekršaj ili što bi bilo kazneno djelo. Negodovanje branitelja usmjereno je protiv Nine Obuljen, članice upravnog odbora Hrvatskog audiovizualnog centra, o kojoj se špekulira kao o potencijalnoj, budućoj, mogućoj ministrici kulture. Izvijestio sam kolege da ću nastaviti razgovore s kandidatkinjama i kandidatima za budući sastav vlade, kada taj posao kao mandatar na temelju povjerenja kojeg mi je dala predsjednica Republike dovršim, tada ću o tome izvijestiti predsjedništvo stranke. Niti jedne riječi nije bilo, niti bilo kakvih kritika o bilo kojoj temi. Tvrdnje branitelja Hrvatski audiovizualni centar naziva klevetničkim objavama, protiv kojih se planiraju boriti sudskim putem. Maratonska sjednica Splitskog gradskog vijeća počela je optužbama vijećnika za nerad gradske uprave i neodgovaranja na pitanja vijećnika. Prodaja gradske imovine, izvješće o izvršenju proračuna, produljenje roka Hajduku za vraćanje duga, neke su od glavnih točaka, a najzanimljivije dijelove donosi naša Gabriela Radanović. Maratonska sjednica u trajanju od dva dana krenula je optužbama vijećnika za nerad gradske administracije i neodgovaranje na vijećnička pitanja. Najviše je zaiskrilo između nezavisne vijećnice Daše Dragnić, koja nije bila zadovoljna gradonačelnikovim odgovorom na pitanje što grad poduzima u vezi pomorskog dobra i temeljem čega. Odgovor sam dobila da je grad poduzeo sve. A mislim, i onda se mi čudimo zašto nam gradske službe ne odgovaraju ili poduzeća.
Ja zaista ne znam koji put što ću vam odgovoriti. Na neka od vaših pitanja ja nemam odgovora. Mogu vam odgovoriti da nemam odgovora ili da taj odgovor ne znam. Osim nezadovoljnih vijećnika sa radom gradske administracije, tu je i bahatost iste na čelu sa gradonačelnikom. Onda kada se i odluče odgovoriti na konkretno i jasno pitanje, to rade neprimjereno. Vijeće nije zadovoljno kako je dokument kojeg ste nazvali Strategija kulture grada Splita izgledao. Dali smo vam godinu dana rok. Dakle, da se taj dokument doradi i pretvori zaista u pravi strateški dokument. Dakle, pitanje je tko je donio odluku da se ne poštuje zaključak gradskog vijeća? Ja sam stvarno pokušao na najsmisleniji način vama odgovoriti na besmisleno pitanje. Dakle, pitanje je glasilo, evo reći ću ispred svih vijećnika, da li će biti ispoštovan rok do travnja ove godine? Ma niste u pravu, kaj je obično, opet insinuirate, opet govorite laži, opet govorite nešto što ne stoji. Gospodin Baković vam odgovori. Kažete da je strategija gotova, gdje je objavljena? Smirile su se tenzije i usvojen je na kraju prijedlog da se o kulturnoj strategiji raspravlja na sljedećem gradskom vijeću. U nastavku 35. sjednice gradskog vijeća kao najburnija tema se očekuje prodaja gradskih nekretnina, te traženje Hajduka da im se vraćanje duga prolongira za godinu dana. Najznačajniji sisački političar krajem 19. i početkom 20. stoljeća zasigurno je Grga Tuškan. Stoga i ne čudi da je na kući Tuškan otkrivena spomen ploča tom poznatom sisačkom pravniku i političaru. Gradonačelnica Kristina Ikić-Baniček kazala je da ovim činom Sišćanke i Sišćani šalju jasnu poruku budućoj vladi. Ustani Bane, Hrvatska te zove, zove u. Uz zvuke poznate hrvatske budnice, najznačajniji i najutjecajniji sisački političar u drugoj polovici 19. i prvoj polovici 20. stoljeća Grga Tuškan u Sisku je dobio spomen ploču. Jer današnja situacija u Hrvatskoj neodoljivo podsjeća na doba kada je Grga Tuškan 5. listopada 1885. kao saborski zastupnik svjedočio fizičkom obračunu u Hrvatskom saboru, popularno nazvanom saborskim vriknjakom Banu Kuenu Hedervariju, ističe sisačka gradonačelnica. Otkrivanjem spomen ploče uglednom sisačkom odvjetniku i saborskom zastupniku Sišćanke i Sišćani, ističe gradonačelnica, šalju jasnu poruku budućoj hrvatskoj vladi. Da, kao što je kolega od Grge Tuškana Gržinić uputio vritnjak Kuenu Hedervariju, da tako i oni upute vritnjak svima onima koji žele narušiti energetsku samostalnost Republike Hrvatske, oni koji ne žele da hrvatska nafta se prerađuje u hrvatskim rafinerijama. Rafinerija posluje pozitivno, rafinerija može i dalje graditi ovaj naš grad. Treba čvrsta ruka, čvrsta politička volja i reći ne Mađarima i Mađaronima, a sve u dobrobit kako našeg grada, tako i cijele nam domovine. Podsjetimo, MOL je upravo na 25. obljetnicu Dana neovisnosti Republike Hrvatske bez znanja hrvatskih članova uprave prevezao 600 tona sirove nafte iz Siska u Rijeku, zbog čega u Sisku strahuju kako je time poslana poruka o ostvarenju cilja, a to je zatvaranje rafinerije Sisak. Članovi Moderne demokratske snage predstavili su novog člana, pridružio im se atletičar Stipe Žunić. Tom prilikom su iznijeli svoj stav o važnim gospodarskim pitanjima, zadarskoj košarci, ali i o problematici udruženog oglašavanja zadarskih turističkih subjekata o kojem ovisi opstanak niskotarifnog avioprijevoznika na zadarskom aerodromu. Među zadarskim političarima i dalje je goruće pitanje vezano uz udruženo oglašavanje zadarskih turističkih subjekata na stranicama niskotarifne aviokompanije koja posljednjih godina preko zadarskog aerodroma povezuje Dalmaciju s 13 europskih destinacija. Po tom pitanju danas su se oglasili članovi Moderne demokratske snage. A problem skupljanja novaca je to što ne postoje, ja bih rekao, ispravni način, odnosno jednak način za sve. Zato dolazimo u situaciju da neki plate, neki ne plate, ne postoji zakonska regulativa. Mislim da je ipak najbolji prijedlog i to je zapravo apel i jedan od prvih zadataka koja možda i vlada treba napraviti, a to je da se podigne boravišna taksa za 1 kunu i da županija i gradovi imaju pravo tu 1 kunu, znači u cijeloj državi, da imaju pravo tu 1 kunu investirati u nekakve strateške svoje projekte, pa kako koja županija odluči.
Također, ovom prilikom predstavljen je i novi član Modesa, zadarski atletičar Stipe Žunić, pridružio se novoj političkoj opciji. Ovo je moj pokušaj, kao što sam već rekao, za što se ja borim, to je da se ne priča samo u nogometu i košarci, nego i u atletici, koja nema svoje dostojanstvo u Zadru i koju, eto, to moramo pokušati vratiti, a pošto je, evo, čini se kao i svemu politika tu sastavni dio, tako je to i mene u toj borbi. Bila je ovo ujedno i prilika da se prokomentira stanje u košarkaškom klubu Zadar, koje je nezadovoljavajuće na svim razinama. Iz Modesa predlažu da se osnuje širi operativni tim koje bi našlo kvalitetno strateško rješenje. Prema njima, svi igrači trebali bi biti sa zadarskog područja. Ambijenta, 43. međunarodni sajam namještaja unutarnjeg uređenja i prateće industrije, otvorila je svoja vrata na zagrebačkom Velesajmu i to na 10 puta većem prostoru u odnosu na prošlu godinu. Sajam je ove godine potpuno redizajniran te podijeljen u nekoliko tematskih priča. Na zagrebačkom Velesajmu otvorena je Ambijenta. Ove godine na sajmu, na kojem će biti predstavljene sve čari drva i proizvoda od ove vrijedne sirovine, sudjelovat će čak 323 izlagača iz 25 država svijeta. Da sajam ponovno postaje atraktivan govori činjenica da je izlagački prostor s 2000 metara kvadratnih, koliko je iznosio prošle godine, povećan na čak 20.000. Vjerujemo da je ovakvom koncepcijom grad Zagreb, prepoznavši zapravo koliko je drvnoj industriji potreban jedan uzlet, na najbolji mogući način je omogućio da se to na izložbenom prostoru pokaže. Ovdje se okreću milijarde iz našeg prerađivačke industrije, odnosno drvne industrije i proizvodnje namještaja. Ova industrija se upravo nalazi i veže na naše resurse, a to su šume i ruralni prostor, i ovo nam omogućava razvoj ruralnih prostora u Republici Hrvatskoj. Ove godine napravljen je redizajn sajma koji je podijeljen u nekoliko tematskih priča. Osim izložbe svih vrsta namještaja, posebnost ovogodišnjeg sajma je Design District, na kojem će biti predstavljena dizajnerska dostignuća u industriji namještaja. Naša splitska ekipa bila je u čestitarima na nesvakidašnjoj proslavi rođendana. Svakog 13. listopada već godinama čestitari veseljem napune kuću obitelji Anđe Perić u Kotlenicama, zaseoku pokraj Dugopolja. I danas se pjevalo i nazdravljalo u čast bake Anđe, koja slavi 106. rođendan i najstarija je žiteljka Splitsko-dalmatinske županije. Danas je 106. rođendan Anđi Perić, najstarijoj ženi u Splitsko-dalmatinskoj županiji. S bakom Anđom i njenom brojnom obitelji slavimo od njenoga 100. rođendana. A ta draga, vesela i neobično oštroumna Dugopoljka svakome lako priraste srcu. I eto nas opet u njenim Kotlenicama, dugopoljskom zaseoku pod Mosorskim Vrletima, gdje se pjeva i časti u čast neuništive Anđe. Obako, da vam čestitamo rođendan, sretan vam 106. rođendan. Puno vam zavaljujem, kaj imam komu, kad ste lipo pristojno i lani ste bile. Jesam, bila sam lani, rekla sam vidimo se mi do godine, evo nas opet tu. Znam da ste govorili. Kako se vi osjećate? Pa čuješ, pa uvijek nikako jednako. Župan Zlatko Ževrnja jedan je od redovitih čestitara vitalne starice, još iz dana kada je s poklonima i lijepim željama pohodio Perićeve kao mladi dugopoljski općinski načelnik. Tako su i ovoga rođendana baku Anđu, općina Dugopolje i županija Splitsko-dalmatinska razveselili sa poklonima i po 5.000 kuna. 106. rođendan, evo, bako smo zatekli zaista u jednom dobrom zdravlju i tjelesnom i mentalnom. Vidimo da se ona svega sjeća što smo ovdje razgovarali na prošlom 105. rođendanu i želimo im, evo, još puno ovako dobrog zdravlja. Pamti tako baka Anđa svojih 106 godina kroz koje su hujali ratovi, mijenjala se državna uređenja, a njene Kotlenice bile su bez vodoopskrbe sve do njene 100. Univerzalnog recepta za dugovječnost nema, no teško se oteti dojmu da će ljubav i briga obitelji baku Anđu grijati još dugo. Više od 100 jedrilica i 1000 jedriličara ove će godine prema najavama organizatora sudjelovati u 72. viškoj regati. Nautičari će tako u dva dana regate prijeći ukupno 56 nautičkih milja od Splita do Visa i natrag. Start viške regate je sutra.
Sve je spremno za start 72. viške regate. Na prvoj etapi u dužini od 28 nautičkih milja, koja na ruti od Splita do Visa starta u petak 14. listopada u 9 sati, očekuje se više od 1000 jedriličara i oko 150 brodova, a do sada je prijavljeno nešto manje od 100 jedrilica, iz čega organizator Jedriličarski klub Labud zaključuje da ova regata i dalje privlači jedriličare iz cijele Europe, a njena popularnost iz godine u godinu raste. Primjećujem da je zaista trend, pogotovo ovih većih jurilica u porastu, ove godine će ih biti više nego lani. Ove godine imamo najavu nekoliko brodova iz Slovenije, Talijana, koji dolaze sa tim velikim brodovima i mislim da je to dobro jer to ipak daje jednu atraktivnost i draž regati. Lijepo ih je vidjeti na moru i u regati, šareni su, veliki su, to su istrenirane, iskusne posade koje izuzetno dobro barataju i voze te brodove. Ovogodišnja regata u usporedbi s lanjskom ne nudi novosti u natjecateljskom dijelu, osim činjenice kako je organizator i ove godine odlučio ponoviti prošlogodišnju novost, koja se odnosi na razvrštavanje krstaša po skupinama, koja je doživjela stanovite korekcije u dijelu koji se odnosi na razred Open. Odnosno da ove brodove koji su u razredu Open, da ih podijelimo u cruising i u race grupu. Dakle, u ovoj race grupi bit će oni pravi openaši, jurilice brze, ali u ovoj drugoj grupi cruising opet dajemo mogućnost ljudima kojih ima, jedriličarima kojih ima puno, koji će iznajmiti i brodove u čarterima, da i oni osjete radost pobjede jer eto imamo i grupu za njih. U subotu će startati regata u Viškom portu koja uvijek privlači mnoštvo gledatelja zbog svoje atraktivnosti. Pozitivka dana je Dina Tomšić, voditeljica podružnice Zagrebački velesajam. Otkako je Tomšić preuzela vođenje Zagrebačkog velesajma, nakon izvrsnih rezultata Zagreb Auto Showa koji je privukao gotovo 150.000 posjetitelja, novim konceptom osvaja i ambijenta. Najstariji zagrebački sajam namještaja koji je gotovo pao u zaborav, Tomšić je inovativnim idejama uspjela oživjeti. Rezultat je sajam koji je uspio privući daleko veći broj izlagača, koji su ove godine zauzeli 10 puta više prostora velesajma nego lani. Negativac dana je tehnički ministar kulture Zlatko Hasanbegović, koji ni u zadnje dane mandata ne miruje. Tako je ovoga puta na najveći sajam knjiga u svijetu, onaj u Frankfurtu, odlučio poslati 7 mladih hrvatskih autora. Bio bi to konačno potez za pohvalu da se među njima ne nalazi i u književnim krugovima gotovo nepoznat Zoran Antičević, mladi autor svjetonazora bliska Hasanbegovićevom i vrlo diskutabilnih izjava i stavova. Kriterije po kojemu je upravo on, kako sam za sebe tvrdi, jedan od najčitanijih domaćih romanopisaca, dospio na ovaj popis i predstavlja mlade hrvatske nade književnosti u Frankfurtu, nitko ne želi otkriti, a i sastav povjerenstva koje je odlučivalo o konačnom spisku ljudi koji će nas predstavljati u Frankfurtu je, pogađate, nepoznat. Poštovani gledatelji, bilo je ovo sve što smo vam pripremili za večeras. Pratite nas na Facebook stranici te na portalu Mreže TV. Ostanite uz naš program jer slijedi još vremenska prognoza. Želim vam ugodan ostatak večeri. Sutra će na kopnu biti djelomice sunčano uz promjenjivu naoblaku, ujutro je moguća magla. Na sjevernom je Jadranu uz povremeno više oblaka moguća kratkotrajna kiša ili poneki pljusak. Na južnom Jadranu djelomice sunčano uz porast na oblake u drugom dijelu dana. Vjetar će na kopnu biti većinom slab, a na istoku i umjeren jugoistočni. Na Jadranu vjetrovito uz umjereno i jako jugo. Najniža jutarnja temperatura između 3 i 7, u Gorju malo niža, a na Jadranu od 12 do 17 stupnjeva Celzijevih. Najviša dnevna na kopnu između 13 i 18, a na Jadranu od 18 do 23 stupnjeva Celzijevih.